Predsjedniče, prije svega, dobro večer, dobro nam došli, nije vas dugo bilo na RK Nexa TV od početka priprema. Pa evo ga, drago mi je da sam ponovo ovdje sa vama i eto, prošlo je već 11. mjesec, prošlo je već dosta vremena. Nadam se da ćemo se češće viđati. Tako je. Ulazimo u jedan dio godine koji može biti jako važan za rukometni klub Nexe. Očekuje nas dosta važnih utakmica u SEHA ligi, očekuje nas i to famozno treće kolo Kupa EHF-a ponovno. Kako sam malo i kroz šalu najavio na početku priprema jednu uspješnu sezonu, idemo tragom toga. Sve govori da prema tome da smo ozbiljan konkurent, da ne kažem i jedan od favorita za ulazak u Final Four u SEHA ligi. Znači 8 kola je iza nas, mi smo na 4. mjestu. Treba naglasiti da smo odigrali kod kuće sa Zagrebom i Sutjeskom i 6 gostovanja smo odradili, i tako da je to jedan fenomenalan uspjeh i eto što nam daje za pravo nadati se ulazak u taj Final Four. Famozno treće kolo nakon ispadanja od Aragona koji je bio u polufinalu EHF kupa, Schaffhausena koji je bio u finalu EHF kupa, pa Gorenja koji je bilo u polufinalu. Konačno jedan Bešiktaš koji je isto iznimno jak protivnik, ja ne znam je li on bio i prvak Turske ili drugi, prvak Turske je bio, znači iznimno jak protivnik, ali kojeg se može proći i protiv kojeg mi svakako se moramo smatrati favoritima. Nadamo se velikoj podršci kod kuće, nadamo se, imamo i najave nešto da će naših Našičana ići i u goste. Nadamo se tom prolasku i jednom povijesnom uspjehu, a to je prezimiti u Europi konačno. Dobro, sad, znači Schaffhausen, Aragon i Gorenje su nakon nas eksplodirali u kupu EHF-a, to znači mi ako prođemo Bešiktaš, onda ćemo igrati barem polufinale. Pa ono što je sigurno činjenica, mi do sad nismo nikad bili nositelj kao ni sada. Znači mi nikad nismo bili kao hrvatski predstavnik nositelj u izvlačenju i to treće kolo je veliki problem proći baš zbog toga. Dolaze ti potencijalno i najjači klubovi. Nakon toga svašta je moguće. Ja mislim da je ponekad su ta treća kola interesantnija nego ono sljedeće. Dobro, teško je to sada tako reći, ali nikad se ne zna. Ne bi se čudio da poslije toga prođemo i tu osminu finala i četvrtinu, ko zna. Uvijek je sportski je nadati se, imamo dobar klub, dobru ekipu koja to može postići, pa eto, nadamo se, vidjet ćemo. Malo nam i sreće treba za sve to. Tako je. Vratit ću se malo na SEHA ligu. Ovo što si sad spomenuo, dakle, 8 je utakmica iza nas. Mislim da na početku ove regionalne lige možda nismo bili do kraja svjesni u što se upuštamo. Mislim da je ta SEHA liga pokazala da je jedan super pogodak, jedna super ideja i mislim da s ovim rezultatom možemo ekstra biti zadovoljni, posebno u svjetlu činjenice da smo tek 2 utakmice odigrali doma i da pucamo ipak na gornji dio ljestvice. Pa da, sad koliko je ko se nadao i koliko je ko očekivao, ja sam imao velika očekivanja i nadanja. Doduše pokazalo se da je ova regionalna liga zaista pun pogodak. Malo je sve krenulo u zadnji čas, malo je bilo povuci potegni. Mi, klubovi, svi smo tu jako podmetnuli svoja leđa i puno smo uložili da se taj projekat održi. Sada možemo reći da je taj projekat uspješno započeo, ali tek najbolje ono dolazi na pravi marketing, dolazi na više televizije, ali kažem definitivno regionalna liga pun pogodak, a sebe, znači RK Nexe možemo slobodno smatrati senzacijom cijele lige sigurno. Jedno pitanje još za kraj. Potpisan je dakle novi ugovor s Robertom Markotićem. Ove sezone 5 novih igrača u klubu. Što se tog igračkog kadra tiče, plusevi, minusi u odnosu na prošlu sezonu, kako je započela ova, kako se i po tebi, kako su se pokazala pridošlice ili pojačanja? Pa ovako, Robert Markotić je znači tu kod nas već 5. sezonu, on je gotovo svako kolo koje je igrao bio u momčadi ili u rezervnoj momčadi kola, znači on je jedan od najboljih bekova sigurno SEHA lige. On je produžio ugovor na 4 godine, znači do kraja sezone 2015. godini je on naš igrač, to je za nas velika stvar, najavit ću sigurno da će takvih ugovora biti još sa našim igračima. Došlo nam je 5 novih igrača u ovoj sezoni. Do sada svaka sezona u zadnjih 7 godina svake sezone je klub bio jači nego prošle. Taj trend mogu nastaviti sigurno daljnji napredak i pokušaj ostvarivanja svake godine boljeg rezultata.
Može, za sada hvala, sad bi inače kad završavamo razgovore s našim igračima, oni počinju skakati od sreće i veselja što je razgovor gotov, mi to nećemo napraviti. Hvala puno i idemo dalje. Jel? Tako je, idemo dalje, hvala lijepo i eto, kažem, pozdrav svim gledateljima, evo ga, htio bi još jedan put pozvati da u čim većem broju, u što većem broju da dođu i da nas podrže protiv Tatrana iz Prešova, da s tom pobjedom još učvrstimo svoju poziciju i naše ambicije za ulazak u Final Four SEHA lige koji će se održati krajem 3. mjeseca. Nedjelja 13.11. 19 sati, športska dvorana Osnovne škole Kralja Tomislava. Predsjednik je pozdravio sve gledatelje, ja ću onda za kraj pozdraviti sve gledateljice.